Kome će pripasti nagrada Hrvatskog društva skladatelja za najbolje izvedenu skladbu hrvatskog skladatelja? Trenutno i ja znadem kome pripada ta nagrada. Ne znam baš. Sve smo na putu prema Lokvama, prema putu. Ne, sad smo... Please hang up and try again. Velike čestitke. Ponavljam opet, bilo je današnjih 12-13 minuta predivno biti vaš dirigent. Divno se osjećam. Nagrada Hrvatskog društva skladatelja za najbolje izvedenu skladbu hrvatskog skladatelja. Evo, trenutno i ja znadem kome pripada ta nagrada. To je nagrada Šibenskom pjevačkom društvu Konju i dirigentu Martinu Šutarcu za izvedbu Linđa Vladimira. Da maestro može dati sve od sebe, ali sebe ne. Ovo ni čak
Da popiješ ti sa zlati, drugi će ti plati.